Bila jednom jedna deva, kratkog i slatkog imena Eva. U svom je krdu deva bila poznata da najbolje pjeva. Stoga je prijateljica njene prije ljeta odlučile prijaviti za najljepši glas životinjskog svijeta. Pjevačko natjecanje to je glavno, tko pobjedi tamo završi slavno. Al Evu muči jedan problem mali, što mota joj se sad po glavi. Ako pamćenju ju ne vara, prošlogodišnja pobjednica polarna je medvjedica Sara. To znači da će natjecanje ove godine biti u mjestu koje snijeg i led će kriti. Kako će se tamo snaći i sa zimom na kraj izaći? No uzbuđenje njeno sve je veće i veće, priliku ovu propustit ona neće. Pročulo se brzo po pustinji cijeloj, da deva Eva nastupat će u zemlji bijeloj. Pa sad susjedi i svakojaka svita nose Evi po nekoliko zimskih rekvizita. Šalove, kape, rukavice, skafandere, skije i pancerice. Pola tih stvari prizna nikada vidjela nije, čemu li služe te smiješne skije. Sve su deve iz njezina kvarta skupljale novce da kupi joj se avionska karta. Pa za nekih mjesec i pol otputuje deva na sjeverni pol. Oko svake je grbe omotala šal, izgleda kao da ide na maskenbal. I za nekoliko sati leta stigla je Eva na drugi kraj svijeta. U zračnu luku kada sleti, odmah na novinara ona naleti. Jer daleko pročuo se glas da deva nema samo dobar stas. S vodičem je razgledala taj zaleđeni kraj, da ugrije se malo, pila čak i čaj. A kad protekne finalno natjecateljsko veče, deva Eva publici reče: sretna sam što na ovo natjecanje smjela sam ići i sjeverni pol tako obići. Samo jedno nikako mi jasno nije, kako ovaj narod tu se grije. Koliko god da odjeće stavim na se, ja i dalje smrzavam se. Sad tek vidim koliko volim što u pustinji je vruće. Zato, idući put, ja ostaću kod kuće.